U dvije kolone, obučene u narodno ruho s pastirima sa strane, pjevajući kraljičke pisme, bunjevačke kraljice, djevojke u dobi između 10 i 15 godina, slave blagdan duhove, odnosno dove. Stari je to pučki običaj na sjeveru Bačke, koji je sada i znanstveno istražen. Narod ih voli, one idu po kućama, kraljice ne samo da ljeljaju vesele i šaljive pjesme, ponekad su to bile i tužne pjesme. A ono što je važno naglasiti, to je jezik kojim su kraljičke pisme pisane. Onaj segment koji će sigurno biti zanimljiv svim čitateljima, to je galerijski dio u kojem smo 100-tinjak fotografija donijeli iz različitih područja, iz različitih vremenskih razdoblja. Ovdje će mnogi vidjeti sebe kao mlade djevojke, a neke kraljice sada već oblače svoju djecu u kraljice. Katarina Čeliković urednički potpisuje monografiju Bunjevačke kraljice, duhovski običaje bunjevačkih Hrvata, koja je u ponedjeljak predstavljena u Subotici. Zavod za kulturu vojvođanskih Hrvata, koji je organizirao promociju u Hrvatskom kulturnom centru Bunjevačko kolo, svrstao je običaj okupljanja bunjevačkih kraljica, njihovu nošnju i pjevanje, ljeljanje u živu baštinu bačkih Hrvata. Predstavljena knjiga autorsko je djelo poznate hrvatske etnologinje Milene Černilić i subotičke etnomuzikologinje Tamare Štricki-Seg. One su godinama istraživale taj pučko-vjerski običaj. On je jedinstven, ali naravno postoji u drugim krajevima, osobito u istočnom dijelu Hrvatske, odnosno istočnom dijelu Hrvatske, Slavonije, Srijemu. Znači to je jedna tradicija koja je šire zastupljena, ali naravno da je svakom svom području ona karakteristična, tako da ovdje ima svoje specifičnosti. Nešto se malo razlikuje u Mađarskoj, ali to je normalno. Znači svako mjesto može biti različito, kamoli regija, tako da, ali u osnovi je to jedan te isti običaj, ima iste korijene. Tako smo analiziranjem, melopoetskom analizom, došli do zaključka da na neki način postoji 5 melodijskih obrazaca na koje kraljice formiraju svoje tekstove koje ispevavaju, a postojali su u tom trenutku, a i danas se prakticiraju 3 načina obrazca pokreta u okviru pjevanja, odnosno ljeljanja samih kraljica. Objavljena u nakladi Zavoda za kulturu vojvođanskih Hrvata, knjiga donosi prikaz običaja ophoda kraljica u bunjevačkih Hrvata u Bačkoj od kraja 19. stoljeća do današnjih dana na temelju terenskih, etnoloških i etnomuzikoloških istraživanja autorica.